U osnovnoj školi Zvonka Cara održano je čakavsko maškarano za polne u organizaciji katedre Čakavskog sabora Kotor i pod pokroviteljstvom Turističke zajednice grada Crikvenice. U programu su sudjelovali miči recitatori osnovne škole Zvonka Cara, osnovne škole Vladimira Nazora i područne škole Selce, te domaći pjesnici Đurđica Dusper, Mladen Barac, Zlatica Balas i Slavica Car. Lokalni pjesnici čitali su stihove vlastitih pjesama, a djeca stihove poznatih pjesnika na čakavskom narječju, te neke vlastite koje su napisali unutar čakavskih skupina. Predsjednik katedre Čakavskog sabora Vladimir Car rekao nam je kako su ovaj događaj organizirali po prvi puta, a cilj je promoviranje čakavskog izričaja. Imamo program za cijelu ovu godinu, već smo i lanjske godine dosta toga radili, ali evo u ovo vrijeme maškara počeli smo, nadam se da će to biti tradicionalno, sa čakavskim maškaranim i poslijepodnevnim, kada će se čuti i maleh i stareh da govore na čakavskim. To je cilj. Da ga moj otac na pleťao vrti. I sam je sretan, a šte opet lupat bubat i kukalah kampanat. Tako su se čuli stihovi Maškare negda i sad, Sentenca, Moj nonić, Maškare, Stari krabunos, Maškarani tanac, Užance od Maškar, Mačak te mnoge druge. Ovo je prvi put da organiziramo ovo čakavsko maškarano poslijepodne. Nastojat ćemo da to uđe u tradiciju. Danas ćemo se družiti sa učenicima crikveničkih osnovnih škola, našim malim čakavčićima, ali i sa domaćim pjesnicima kao na primjer Mladen Barac, Đurđica Dusper, Zlatica Balas. Najljepša slika našeg grada, ponos i dika. I nebu nosimo u paletu, da se sjetite nas na ovom letu. Tako čakavština još živi, a da nema malenih i upornih, ovakvih skupova ne bi ni bilo.